Priča o savršenom muškarcu i savršenoj ženi. Studenti su zapitkivali svog profesora. Vi ste tako obrazovani, riječiti, iskreni. Svi vas poštuju i željeli bi biti kao vi. Međutim, sve nas jako zanima jedna stvar. Zašto se još uvijek niste oženili? Profesor zatečen ovim pitanjem ispočetka je negodovao, ali ubrzo se počeo otvarati govoreći. Vidite, ja sam uvijek tražio savršenu ženu. I u tom traženju proputovao sam mnogo zemalja, ostvario sam mnogo kontakata. Jednom sam volio jednu preljepu djevojku. Bila je nevjerojatno lijepa. Nijedan muškarac nije mogao odoliti njezinoj ljepoti. Ali, nažalost, njena nutrina nije imala takvu ljepotu, pa smo se nakon izvjesnog vremena razišli. Poslije toga sam sreo još jednu djevojku. Ona je bila i lijepa i pametna, i duhovita. Ali, nažalost, naši karakteri i stavovi bili su potpuno različiti i morali smo prekinuti našu vezu. Vidio sam od tada mnogo predivnih žena, ali ja sam još uvijek tragao za onom mojom savršenom ženom. I što se dogodilo? Zar niste nikada sreli takvu? Jesam, sreo sam je. Jednoga dana pojavila se baš takva. Savršena žena. Pametna, lijepa, očaravajuća. Produhovljena, elegantna, dobra, jednostavno rečeno, savršena žena. I tada ste se oženili, oduševljeno i nestrpljivo će studenti. Ne. Na moje veliko razočarenje ispostavilo se da ona traži savršenog muškarca.